drago mi je što sam, što se ovdje nalazim i što sam se vidio sa ovim stvarno dragim ljudima i prijateljima. Ovaj, i želio bih da se zahvalim predsjedniku što nas je primio tu. Žao mi je što nema ovih naših proćanaca još da, i oni, da su oni ovdje prisutni, međutim, što kaže Đole, vidjet ćemo se na dva gola u Gazeli.